Međutim, ne počinje samo nogometno prvenstvo. Vidimo da se pomalo zahuktava i kampanja za predsjedničke izbore. To je možda nešto gdje vam mogu, bilo je upita, dakle, oko kandidature Marije Selak Raspudić. Ne mogu još kategorički je potvrditi, ali ona je vrlo izvjesna. Dakle, mi, kad kažem mi, ne mislim samo na nas dvoje, nego čitav jedan niz ljudi koji se pridružuje toj priči s kojima razgovaramo, smatraju da bi ona bila izvrsna predsjednica Republike iz niza razloga. A ako me pitate da navedem neke argumente, pa evo dvije osnovne ovlasti predsjednika Republike tiču se vanjskih poslova i vojske. Marija Selak Raspudić već 5 godina je voditelj projekta na sveučilištu u Oxfordu, a dugi niz godina je vanjski predavač na ratnoj školi Josip Ban Jelačić vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman, gdje je među najviše ocjenjenim predavačima, tako da je godinama sudjelovala aktivno u obrazovanju naših najviših vojnih časnika i upoznata je i s tom tematikom. Kada je ona mogla nekako prelomiti, kada se očekuje neko pravo vrijeme za ove kandidature, je to nakon ljeta? Pa dinamika je takva, evo i vi ste postavili pitanje oko europskog prvenstva. Dakle, imamo europsko prvenstvo, onda imamo vrijeme godišnjih odmora, ali ja smatram ne samo po pitanju njene moguće kandidature, nego i svih ostalih kandidata, da već nakon 1. rujna će to biti jasno, jer blizu su, to govorimo o nekih 100-tinjak dana nakon završetka ljeta do 1. kruga predsjedničkih izbora. Rekli ste da razgovarate i s drugim političkim akterima oko toga, ako možete otkriti ko bi se još mogao podržati, kako te godine razgovorimo? Neću sada prejudicirati, ali vi vidite da mi smo napravili klub sa Darijem Zurovcem, zastupnikom Fokusa, i da to vrlo lijepo funkcionira. Razgovarali smo i s nekim akterima koji su ranije bili u suradnji s Fokusom poput Republike, cijelim nizom i stručnih i javnih osoba, ali o tom potom ne možemo sada ispucavati. U predkampanji, kada definitivna kategorička odluka još nije donesena, iako je vrlo izvjesna o svemu tome nakon prvih.